Informacije o vremenskim prilikama na kraju dnevnika. Prema najavama meteorologa, sutra promjenljivo oblačno, mjestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom u većem dijelu zemlje. Vetar slab i umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Lokalno se očekuju obilne padavine i grad, a u zoni pljuske i jak vjetar. Jutarnja temperatura od 15 do 21, najviša dnevna od 27 do 31 stepena. U Novom Pazaru će sutra biti oblačno sa pljuskovima i grmljavinom, najniža dnevna temperatura 17, najviša oko 28 stepeni.